Pozdrav, ovdje nema inspektor Dorijan, danas na pregledu imamo Citroen C4 iz 2015. godine sa 132.000 km. Auto od dodatne vanjske opreme ima svjetlo za maglu. Na prednjem dijelu možemo vidjeti sitna oštećenja na prednjem braniku. Ostalo je sve poprilično uredno. Što se tiče lijeve strane vozila, vidljiva su sitna oštećenja. Ništa jako, sve poprilično uredno. Na stražnjem dijelu također nema nekih većih oštećenja. Ovdje možemo vidjeti na braniku oštećenja od parkinga. Na desnoj strani također samo sitna oštećenja, ništa jako. Sve je poprilično uredno. Što se tiče same unutrašnjosti, znači auto ima sjedala od tkanine, unutrašnjost je također uredna. Električni podizači za stakla. Auto je u odličnom stanju. Također ima naslon za ruku, klima uređaj, kožom presvučen upravljač, tempomat, znači s obzirom da je auto 2015. godište, znači moguće ga je financirati uključivo gotovinom u punom iznosu. Auto nije neki veliki potrošač, uključen je za neku manju obitelj. Također, gledanje sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone. Tako da evo, to bi bilo to. Hvala na gledanju, lijep pozdrav.